Tako da ima nekoliko razloga zbog kojih smo krenuli, ali u svakom slučaju prvi razlog zbog kojeg smo uopće kretali u cijelu priču oko ekumenike, oko koncilijuma, je da se nekako upozna hrvatsko čitateljstvo sa onim što se događa zapravo na svjetskoj teologiji. Da, rekao bih, znate da ako uzmete ove prospekte, kataloge kršćanske sadašnjosti, vidjet ćete da je tu veliki broj teoloških dijela. Pa i Karla Ranera smo preveli nekoliko njegovih dijela, Ratzingera nekoliko dijela. I ne bi se stvarno složio s tim da u tom pogledu oskudijevamo. Rekao bi da oskudijevamo točno ovim teološkim dijelima koja su u katoličkoj crkvi sporna. Tu je kršćanska sadašnjost bila, rekao bih, vrlo obzirna prema crkvenom učiteljstvu, mjesnom, pa nismo išli u objavljivanje teoloških knjiga, kao što je Skillebex, na primjer, koji bi nam itekako dobro došao, ali smo pri izboru teoloških dijela koja smo prevodili, uvijek bili nekako samokritični, autocenzura neka u odnosu na mjesno crkveno učiteljstvo. Dakle, išli smo za tim da naše knjige koje biramo i prevodimo budu doista suvremene, doista u katoličkom svijetu prihvaćene, ali ne izazovne. Dakle, ne u smislu gdje bi nas onda naši katolički svećenici optuživali da im rušimo vjeru ili slično, jer su tako shvaćali u crkvi, recimo Skillebexa, Hansa Künga i tako druge teologe. Mi smo čak i od Hans Künga nešto preveli, ali išli smo postupno vrlo obazrivo u odnosu na naše čitateljstvo i u odnosu iznad svega naše biskupe i svećenike, koji su vrlo osjetljivi. Nažalost, naša je crkva još uvijek konzervativna i teško prodiru ove nova shvaćanja teološka. Pa mi smo sad nedavno imali problema sa kanom, jedan članak je unutra objavljen o biblijskim mitovima, legendama, pa smo dobili, nažalost, pismo kritičko od jednog biskupa. Tako da mi moramo stvarno voditi računa, mi smo katolička izdavačka kuća, nismo laička, svjetska, sekularizirana kuća, kao što su neke druge kod nas, pa se onda mogu tu dozvoliti tu slobodu, jer čini mi se da ex libris može Moltmana i tako. Preda sva ta dijela su dobrodošla i našim čitateljima, katoličkim čitateljima, koji su malo šire duše. I zato je meni drago da postoji ex libris, pa da se vi usuđujete objavljivati one knjige koje se mi, recimo, ne bismo usudili. To je dobro, to je jedna stanovita onda ravnoteža, jedna vaga. Dakle, da se u našoj javnosti sada mogu pojaviti knjige koje bi, kad bi ih kršćanska sadašnjost izdala, možda bile sporne ili osporavane nama. Da. A gdje je tu, ne znam, u tom kontekstu, gdje je Raner, temelji kršćanske vjere? Raner, ne, spomenuo sam Skillebexa. Da, znam, ali... Od Ranera smo nekoliko knjiga izdali. Mi smo objavili tu taj njegov temelji kršćanske vjere, koje se smatra njegovo glavno djelo, koje je šteta što nije prije Henri de Lubac ne preveden. Inače bih rekao da taj Raner, temelji vjere, je kod nas trebao biti objavljen i već je bilo dano čak jednom prevoditelju koji to nikad nije dovršio. Problem je nama bio prevoditelj, znači. Sad mi prevodimo lakše, već ima mladi ljudi koji su vični prevođeni od teoloških dijela. Međutim, još prije 10-20 godina nije bilo. Naprosto ste teško mogli naći jednog dobrog prevoditelja. Recimo, mi smo imali od Ranera teološki rječnik u našim rukama. To je tako loš prijevod bio da mi nismo s njime znali što. Onda su ga poslije izdali u Đakovu, ali upravo izdali ga kao loš prijevod, koji bolje da nije bio izdan. Ne? Tako da, evo, tu su bili ti problemi. Zato velim, meni je drago da ste se vi prihvatili tog posla. Danas ima više šanse, više mogućnosti. Mi ovog trenutka, evo, pripremamo
ponovno onaj biblijski priručnik, pa prevedene su apokrifije, jedna vrlo dobra knjiga s engleskog jezika, dakle od anglikanske zajednice. Tako da imamo mi jednu stanovitu širinu, apsolutnu, koju možda imaju još samo njemački izdavači. Mi se pomalo mjerimo za Herderom, jer i naš profil knjiga, teoloških knjiga, je otprilike kao i Herderov. Profesor, koliko je toj svojevrsnoj brani ili blokadi objavljivanja knjiga malo šireg obzora, da tako kažemo, zapravo doprinio i kardinal Šeper koji je bio na čelu Kongregacije za nauku vjere baš u to postkoncilsko doba. Ja? I u kojoj mjeri zapravo možemo reći da je on utjecao na svojevrsnu blokadu širenja općenito postkoncilskog nauka, odnosno koncilskog nauka? Da, ne bih rekao da je on bio blokator širenja koncilske ideje. Kod nas, da, znam, zato velim ne bih se rekao. On je bio čovjek koncila i on je bio začudo i vrlo otvoren čovjek i kao biskup i prije toga još kao svećenik katehet. On je bio vrlo otvoren. Ali kad je bio zagrebački nadbiskup, jako je imao obzira prema drugim biskupima i prema svećenicima i nastojao da, kako se ono kaže, ne zbunjujemo Božji narod, nego da ga postupno uvodimo u teološka saznanja i da taj koncil isto tako posadašnjujemo u našoj sredini među našim Hrvatima, katolicima, dakle u crkvi u Hrvata. Isto da ne idemo prenaglo, da ne idemo na način da zbunjujemo ljude, nego na način da gradimo ljude. Zato sam rekao već malo prije da se danas u našoj crkvi mogu i u kršćanskoj sadašnjosti objaviti knjige koje prije 15 godina nije bilo zamislivo. Ali sad je već moguće, smo mi otvorili neke mogućnosti, mi smo otvorili i širinu teološkog shvaćanja, naziranja. Premda uvijek još ima pojedinaca koji su vrlo konzervativni i vrlo zatvoreni, ali općenito se može reći da smo u odnosu na ono kako je bilo prije 20-30 godina mi itekako pokročili naprijed. Pa i zahvaljujući Šeperu što on nama nije stavljao neke granice, ali nas je upozoravao, možemo reći. I mi smo sami imali obzira prema toj osjetljivosti naših čitatelja. No veći je problem, daleko veći je problem kako te knjige koje vi izdavate, kako ih prodati. Znate, jednoga Ranera, Skelebeksa, Hans Künga je puno lakše prodati u Njemačkoj, pa i u Sloveniji nego u Hrvatskoj. Hrvatska, nažalost, nije prije 10-20 godina, a pogotovo prije 30 godina, imala dovoljno teoloških čitatelja. Naprosto nije imala dovoljno teoloških čitatelja. Društvo intelektualaca su prošli kroz taj socijalistički odgoj poslije Drugog svjetskog rata, ipak je to trajalo svojih 40 i nekoliko godina. Tako da je nama jednostavno bilo teško prodreti s tim vrlo skupim prijevodima iz financijske situacije. Sad je već to puno lakše. Koliko razumijem, vi se oslanjate uglavnom na sve brojniju populaciju mlađih teologa, civila, s obzirom da je sve teže zapravo na njima vršiti nekakvu teološku stegu, jer oni sami biraju svoju literaturu. Da li mislite ipak da će to biti dovoljno, da će vas to moći održati u toj napetosti da ih dalje izdajete te klasike današnje teologije? Primjetno je da tu će profesor Rebić naravno puno bolje znati zato što je insider. Meni se čini da u odnosu na količinu knjiga, recimo vi sada radite 100 knjiga godišnje, na primjer,
prije 20 godina ste ih radili 30 recimo godišnje, 40. Mislim da je u postotku tih temeljnih kapitalnih dijela bilo više prije nego što je to danas. Ja nemam točan statistički podatak, međutim vidim da ti stariji svećenici su oni koji znaju šta je to, koji su čitali, dok mlađi baš zbog oskudice takve literature, ponavljam, mi, ne znam, možda 10-15 glavnih teologa u 20. stoljeću, što katoličkih, što protestantskih, gotovo da uopće nemamo prevedeno. I mlađi teolozi naprosto to oni ne znaju toliko. Tako da, a da čitateljstva ima i to jako puno. Recimo primjer je knjiga Karla Ranera, ta Temelji kršćanske vjere, koja je izuzetno zahtjevna knjiga. Međutim, to je knjiga koju smo mi kao mali izdavač bez ikakvih marketinških mogućnosti prodali cijelu nakladu skoro u godinu i nešto sitno. A naklada je bila? 1000 komada. Da. Tako da, i to da mi recimo ista stvar se dogodila i sa Raspetim Bogom Jurgena Moltmana, koje su još bile, doduše sad je financijska kriza, sad uopće nije mjerilo kako knjige idu ili ne idu. Dali ste nam Grata uvod u kršćansku teologiju što smo napravili. Vidjeli smo da čitateljstva zaista ima. Tako da mislim da tu nije problem. Profesor, mislite da potrebu za knjigama koje izdaje, na primjer, Ex Libris, danas ima više svećenstva, teolozi profesori na fakultetu, ili su to sve mlađi teolozi i vjeroučitelji kojih ima sad više iz godine u godinu? Pa sigurno da sad ima više čitatelja teoloških dijela nego ih je bilo prije 40 godina. No, prije 40 godina je premda bio mali broj čitatelja, ipak bila velika žeđ za teološkim dijelima. Pa se onda moglo i neke prevedene knjige ili izvorne hrvatske prodati čak lakše nego danas. Danas jest veći broj mogućih čitatelja i teoloških knjiga, međutim je ponuda puno veća. Dakle, ima puno više izdavača. Mi smo prije 40 godina bili jedini izdavač, gotovo jedini, koji je izdavao teološka djela na hrvatskom jezičnom području. Imali smo još i Bosnu i Hercegovinu, tada smo i Slovenci su jako mnogo kupovali, tako da smo mogli prodavati knjige i biti pozitivni u svome poslovanju. Danas ne samo ta financijska kriza utječe na mogućnost prodaje knjiga, nego i na mlađe čitatelje koji baš nisu jako zaljubljeni u čitanje teoloških knjiga. To se primjećuje i na fakultetima, barem dok sam ja bio još aktivan profesor, sam primjećivao da što su mlađi, da sve teže posežu za nekim knjigama i da čitaju knjige. Imaju razne druge mogućnosti, imaju internet, imaju i tako da se time bave. Danas možete preko interneta jako mnogo, ako hoćete, čitati i teoloških knjiga. No, mi kao izdavačka kuća uvijek još pozitivno poslujemo. Ima knjiga koje brzo prodamo i u godinu, dvije. Ima knjiga koje nam stoje po 40 godina u skladištu, s kojima ne znamo šta ćemo. Tako da, evo, to je situacija vrlo složena. Teško je tu napraviti jednu jednadžbu i eto. Svako, nadamo se da će knjiga uvijek biti interesantna za naš narod, za našeg čovjeka. I dobro je da ima više izdavača, pa da bude i ponuda šarenija, mnogovrsnija. To je dobro. Dakle, danas znate, nije samo Ex Libris i kršćanska sadašnjost. Imate
još i Glas koncila, koliko oni knjiga izdaju, pa imate Verbum, koji tekako mnogo izdaje, pa Teovizija. Naprosto imate danas 10-ak izdavača koji samo na katoličkom području pokrivaju